Diete ublato se rodi, zipka joj more, a molitva hrana. Malena još je posred zemskih strana, doziva ne. Zemskih strana doziva nebo. Dobrotom svojom duh se stara diže, potiče vjeru, upravlja ih do. Sve gledatelje hrvatskog govornog područja i sve ostale koji nas sada prate. Lijepo pozdravljam sestru Jasminku, hvala Isusu i Marija, dobro nam došli. Navijeke, ja od srca pozdravljam sve gledatelje emisije Pod. Ukratko bih vas zamolio da se našim gledateljima emisije Pod poti i predstavite. Ja sam sestra Jasminka Gašparović, rodom iz Zagreba, sestra družbe Kćeri Milosrđa trećeg samostanskog reda Svetog Franje. Trenutno sam na službi provincijalne zamjenice i tajnice, a radim i na promicanju kauze Blažene Marije Propetog Isusa Petkovića. Kako se vaša družba zove i šta znači riječ u ime družbe? Naša družba se zove Družba Kćeri Milosrđa trećeg samostanskog reda Svetog Franje. U svojoj pouci naša Blažena Marija Propetog objašnjava značenje ovog imena, sestra kćeri milosrđa, ovako. Što znači sestra? Znači da nije gospođica, strankinja, koja nije briga za ostale, nego da je sestra svima, koja sve ljubi i za sve se brine, i u koju cijeli svijet ima povjerenja. Što znači kćer milosrđa? Znači da se rodila iz Božijeg milosrđa, iz presvetog srca Isusova, da nastavi njegovo djelo milosrđa i ljubavi. Mi kao kćeri božanskog milosrđa treba da nastavimo njegovo djelo milosrđa prema siromašnom čovječanstvu,
naročito s duhovnim dijelima milosrđa. Blažena Marija Petković je svoja prva pravila pisala prema pravilu i životu sestara trećeg samostanskog reda Svetog Franje, koje je dao biskup Dubrovački Josip Marcelić, a i sama Marija bila je članica Franjevačkog svjetovnog reda ili, kako se to prije govorilo, trećoredica, pa je tako naša družba Franjevačka. Sada je bilo pravo da nešto kažem o vašoj utemeljici i kakav je bio njen život. Utemeljiteljica naše družbe, Blažena Marija Propetog Isusa Petković, rodila se u Blatu 10. prosinca 1892. godine kao 8. dijete oca Antuna i 6. dijete majke Marije rođene Marinović, kojom se Antun oženio nakon smrti svoje prve žene, koja mu je ostavila 2 kćeri. U to vrijeme Blato je bilo najveće mjesto na otoku Korčuli sa oko 10.000 stanovnika, koji su pretežno uzgajali vinovu lozu i masline. Obitelj Petković Kovač pripadala je imućnijem sloju, a za nju je radilo oko 750 najamnika. Marijin otac Antun je posjedovao 14. dio otoka Korčule. On je bio ugledan i rado viđen član blatske zajednice, poznat po svojoj jednostavnosti, plemenitosti i ponad svega milosrdnosti, posebice prema siromasima, kojih je i u tako dobrostojećem Blatu bilo podosta. Marija o majci govori s manje oduševljenja, možda stoga što je upravo prema siromasima nije pokazivala onako razumijevanje kao otac, ali joj nikada ne uskraćuje dužno poštovanje i otvoreno priznaje da je majka strogo odgajala djecu u krepostima, radu, jednostavnosti, poniznosti, samoprijegoru i molitvi. Djetinjstvo. Prvo kojega se sjeća. Ona sama pripovjeda. Biće da sam tada imala 5 ili 6 godina. Bila sam kod strica Ivana u Veloj Luci. Kako su imali samo jednu kćerku Jelku, mene bi odnijeli svaku godinu po nekoliko mjeseci da joj u igri činim društvo. Stric i tetke Marija i Katina bile su strogog i finog odgoja. Tetka Marija bila je učiteljica, iako nije vršila službu učiteljice od kad se je za strica vjenčala. Tako su oni uz Jelku i Mariju nastavili odgajati. Imali smo svoj mali dnevni red za molitvu, igru, učenje, šetnju. Večernje molitve smo nešto prije večere klečeći molili, ali isto i dok smo se spremali za upostelju, isto je tetka Katina s nama molila još neke molitve. I tako jedne večeri, dok je tetka s nama molila vjerovanje, ja sam bila već ležala u krevetu. Tu večer je moj krevet bio na hodniku, bit će moguće radi vrućine ili radi njih više u sobi. I gledajući prema nebu i svodu, kojeg je mjesec rasvjetljivao, dok je tetka govorila vjerovanje, ja sam bila kao uronjena u Boga i nisam mogla izgovarati vjerovanje, jer sam već kao stvarno osjećala i promatrala nebeskog oca koji sve obuhvaća i mislila sam, da, zašto se to govori vjerujem u Boga oca, kao da se može posumnjati da ga nema. I govorila sam mu, o Bože moj, kad i sam jesi, i ti nas sve držiš, ti si sve. I pritom sam gledala kako je Bog raskrilio ruke prema meni, a ujedno obuhvaća sve. Sve drži i sve je u njegovoj ruci. I sve tako malešno i gubi se u njemu, i nebo i more i kuće, i ja sama sa svime. I kako sve lebdi u njemu kao u zraku. I sve sam promatrala kao nešto neusporedivo maleno, ništavno prema njemu. I tako, Boga osjećajući i promatrajući, nisam mogla izgovarati vjerujem da ga ne uvrijedim, kad je on tu više i jasnije nego što smo mi. Kao kad dijete gleda majku koja ga obuhvaća, kao da će reći vjerujem da ima majku. Sad razumijem. Vjera prestaje kad se osjeća i gleda. A uz to osjećanje i promatranje svemogućeg Oca Nebeskog,
do mojih su ušiju dopirale tetine riječi vjerovanja monotone, prazno izgovarane, koje su mi se činile kao neko klepetanje jezikom, koje su bile posve daleko od veličanstva Božjega, koje niti su dopirale do njega, jer to je bila kao neka mrtva mašina koja nešto klepeće. Vidjela sam tada kako je njena misao daleko od Boga, kao u nekoj dubini tamnoj iz koje ga ne vidi i ne osjeća. I kao da Gospodin nije pazio na ono klepetanje njenih riječi koje je izgledalo kao da ne zna što govori. Ne da nisam poštivala tetku i te kako je ona za mene bila nešto veliko, kao i svi u kući i svi stariji. Pred svima sam imala neko počitanje i strah. Osjećala sam se pred njima kao neki mali siromah ili malo tuđe dijete. Obje tetke, i Marija i Katina, bile su dapače puno pobožne. Obje su bile trećoredice reda Svetog Dominika, te su svaki dan puno molile. Sad vidim da Gospodin ne pazi na one naše usmene molitve, kad ih rastreseno i nedostojno molimo, kad samo jezikom nešto klepećemo, a ne znamo ni što govorimo. Uistinu, da bi ma s kojim običnim čovjekom tako govorili, a ne znali što mu govorimo, uvrijedio bi se. A kamoli neće veličanstvo Božje. Ali on je i premilostiv otac i to neznanje oprašta svoje siromašnoj djeci kad nam je radi toga žao. Kada je bio usnutak povijest vaše družbe? Marija je već kao dijete rado zalazila u crkvu i ovdje ostajala u molitvi i razgovoru s Gospodinom. Ona je osjećala da ju Gospodin na poseban način poziva da mu se posve posveti. Tako je u svojoj 14. godini odlučila položiti zavjet doživotnog djevičanstva, želeći biti redovnica. Međutim, njezini roditelji su se tome usprotivili, smatrajući da je bolje za Mariju da se uda. Kao što ona sama piše u svojoj autobiografiji, da je imala 9 prosaca i to vrlo bogatih. Međutim, ona je izabrala samo Isusa. A kako je roditelji nisu dopustili da ide u neki samostan, ona je ostala u roditeljskoj kući i aktivno djelovala u različitim katoličkim udruženjima u svojoj župi i u pučkoj kuhinji. U svojoj 22. godini Marija doživljava borbu dvostrukog zvanja. Da li da ostane u svijetu služiti Gospodinu ili da ode u neki zatvoreni samostan. Marija se odlučila za klauzuru u kojoj će oplakivati bijedu svijeta, a mjesnom župniku povjerava oporuku kojom svoju imovinu ostavlja za gradnju zavoda za siromašnu i napuštenu djecu u Blatu. No, na poziv biskupa Marcelića, koji je bio Marijin duhovnik, Marija, koja je bila pobjegla kod sestara Clarisa u Split, vraća se u Blato. On ju je molio da ostane u Blatu i brine za siromašne i nevoljne u njemu. Osjetivši duboko u sebi da će joj biskup Marcelić u tome pomagati, savjetovati je i biti joj stvarna podrška, u daljnjem radu Marija pristaje. I tako 1920. godine nastaje Družba kćeri milosrđa. Duša koja ljubi istinu jednostavna je i uživa mir Božji. Srce mora biti jednostavno, smireno i ljubitelj istine. Kako Isusu mora biti teško gledati dvoličnu, neiskrenu osobu? Otklanjajmo iz sebe sve što i najmanje vrijeđa Božje dostojanstvo. Budite ponizne, kćeri moje. Odbacujte oholost i taštinu. Slijedite propetog Isusa čuvajući duh jednostavnosti i siromaštva, što je duh družbe. Budite svet primjer ljubavi i poniznosti. Kako je bio apostolat u početnim vremenima družbe i kako je danas? Da li je apostolat isti kao i kod osnivane družbe? U početcima družbe Marija se brinula sa svojim sestrama za oko 300 siromašne djece u rodnom Blatu.
A kako je pomoć države i mjesnih vlasti bila neznatna, ona odlazi u prošnju, u Slavoniju, Vojvodinu i Bačku. I sve što je ondje mogla skupiti, šalje u rodno Blato. U početcima je apostolat bio upravo to, briga za siromašnu djecu, siročad, njega bolesnika po mjestu. Marija je vrlo rado i često obilazila najsiromašnije obitelji ili bolesnike. Kasnije su sestre radile i u bolnicama. Bila je također i briga, posebno je Marijina briga bila vjerski odgoj djece i mladih, ali i odraslih kroz različita vjerska udruženja. Sestre su imale sirotišta, dječje vrtiće, radile u župnom apostolatu, župnim domaćinstvima, u bolnicama. No, nakon Drugog svjetskog rata, sirotišta su zatvorena. Danas sestre djeluju u odgojno-obrazovnom apostolatu, u dječjim vrtićima, katehizaciji djece, mladeži i odraslih. U apostolatu zdravlja i starijih osoba, njegovanje bolesnika i starijih osoba, a u zajednici u Cavtatu imamo dnevni boravak za starije osobe. Zatim su u župnom apostolatu, župnoj katehezi, vođenje katoličkih udruga i zborova, animiranje liturgije, ukrašavanje crkve i misije. No ono što je posebno, što je naša družba osnovala, je zaklada Blažena Marija Petković, koja ima svrhu pomoći obiteljima s brojnom djecom i bolesnom djecom i pomaže obiteljima u školovanju djece. Ova zaklada je na neki način nastavak onoga što je Blažena Marija Petković započela odlaskom u prošnju Slavoniju i Vojvodinu. Zaklada je službeno osnovana 2005. godine, a od tada smo uspjeli pomoći oko 600 obitelji. Bilo kroz jednokratnu pomoć ili mjesečnim pomoćima i stipendijama za školovanje djece. Ovu školsku godinu zaklada pomaže 65 obitelji. To je 35 stipendija za srednjoškolce i studente i 30 mjesečnih pomoći za obitelji sa brojnom djecom. Ova zaklada živi od dobrote podupiratelja. Podupiratelji su ili pravne ili fizičke osobe koje to žele i koje osjećaju da mogu na taj način pomoći. Pravne osobe se obvezuju da će godišnje uplatiti u korist zaklade kunsku protuvrijednost od 250 eura, a fizičke od 25 eura. Uz to još zaklada organizira i razne akcije, prodaje božićnih i ukrasnih suvenira, čestitaka, maslinovih grančica i kolača, od čega prihod ide za potrebe zaklade. Moram kazati, ovo je vrlo plemenit djelo, znamo rad, i Bogu hvala da tako. Sada se naši gledatelji vjerojatno će pitati odakle su dolazile prve sestre. Prve sestre bile su sa otoka Korčule, dakle iz Blata, Vela Luke i Korčule. No nakon što je Blažena Marija Petković išla u prošnju u Slavoniju i Vojvodinu, počele su dolaziti djevojke iz tih krajeva. A poslije, kako je družba rasla, tako i svih ostalih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Kako se kod vas odvija formacija? Koliko dugo traje? Kako se može djevojka prijaviti, pripremiti? Formacija počinje kandidaturom. To je razdoblje u kojem se djevojka započinje prilagođavati na novi način života u jednoj od naših zajednica. Kandidatura traje ovisno o tome kada je djevojka došla. Djevojke koje dođu nakon osnovne škole završavaju srednju školu i cijelo to vrijeme su u kandidaturi. No ako dođu nakon završene srednje škole, onda kandidatura može trajati kraće.
Nakon kandidature je postulantat koji traje godinu dana, a zatim novicijat koji u našoj družbi traje 2 godine, a svrha mu je uvesti novakinju u nasljedovanje Krista obdržavanjem evanđeoskih savjeta i sestrinskog života u zajednici. Po završetku novicijata sestre polažu prve redovničke savjete na godinu dana i obnavljaju ih svake godine kroz 5 godina, nakon čega se polažu doživotni savjeti. Koliko imate danas kandidatica, novakinja i koliko sestra sa doživotnim savjetima? Trenutno je ovdje u Zagrebu jedna kandidatica, a jedna djevojka je u Dubrovniku. U novicijatu u Novskoj su 2 sestre. U našoj provinciji ima 154 sestre sa doživotnim zavjetima i 3 sestre juniorke, sestre sa privremenim zavjetima. Molim vas da nam predstavite vaše zajednice. Naša provincija Krista Kralja ima 28 zajednica. Po 2 u Vojvodini, Bosni i Hercegovini i Njemačkoj, 1 u Kanadi u Vancouveru i 23 zajednice u Hrvatskoj. Djelatnosti naših zajednica su različite. Dječji vrtići, kateheza u školama i župama, domovi za starije gospođe, rad u Caritasovim domovima, župni apostolat i rad sa našim iseljenicima. Da li postoji u Sloveniji zajednica vaša? U Sloveniji je bila jedna zajednica u Brežicama, a sada tamo živi jedna sestra, no ta je zajednica pripojena ovoj zajednici u Zagrebu. Sestre su tamo čuvale djecu jasličke dobi. Da li vaše sestre odlaze i u misije? U počecima družbe sestre su išle u misije u Argentinu i ostale zemlje u Južnoj Americi. Trenutno su tamo naše 3 sestre. No evo, ove godine dobile smo ponudu da sestre dođu u misije u Tanzaniju u biskupiju Songea. Vjerujem da ćemo tijekom sljedeće godine otići posjetiti tu misiju, da prvo vidimo situaciju i onda mogućnosti dolaska u tu misiju. Šta vam znači riječ budite veliki u ljubavi? Budite velike u ljubavi su riječi naše blažene utemeljiteljice, a poticaj su da se zaboravi na sebe i da se ljubav koju nam je darovao Bog daruje našim bližnjima, svima. Prvenstveno onima koji su u najvećoj potrebi, koji nisu ljubljeni, jer pozvane smo da Božju ljubav svjedočimo, a On ljubi sve. Ljubav je jedino sredstvo kojim se Bog služi. Ne tražimo od Isusa da nas oslobodi patnje, već oholosti i grijeha. Prava se ljubav dokazuje u žrtvi, boli i križu. Nema svetosti ni posvećenja bez ljubavi. Čuvajte duhove družbe, duh ljubavi, poniznosti, žrtve, samozataje i pouzdanja u Boga. Emisija Potpo tih putevi po Hrvatskoj je i slovenačka i hrvatska i bi vas zamolio da nam predstavite duhovni centar Ugljan. Duhovni centar nalazi se u mjestu Ugljan, na otoku Ugljanu, u Franjevačkom samostanu i tamo je crkva Svetog Jeronima. Ovaj samostan su mala braća provincije Svetog Jeronima u Zadru povjerili 1933. godine sestrama naše družbe. Samostan je smješten na poluotoku kojeg s južne strane oplakuje plitko more s pješčanom plažom. U samostanu Svetog Jeronima tijekom cijele godine može se prijaviti za duhovne vježbe, obnove ili seminare. Ovdje se odvija duhovne obnove za mlade, duhovne vježbe, seminari koje vode sestre
ili se može dogovoriti da dođu grupe sa svojim duhovnim voditeljima. Ima mogućnost smještaja u samostanu i u kampu. Ovdje dolaze ne samo sestre na duhovne vježbe, nego i razne skupine iz domovine, ali i iz drugih država. Ovaj centar je pravo mjesto za sve one koji se žele susresti s Bogom i sa samim sobom, koji žele pronaći mjesto tišine, koji žele pronaći oazu mira i odmoru sabranosti, i za sve one koji žele sudjelovati u dnevnom molitvenom hodu redovničke zajednice. Ovo ste vrlo lijepo kazali. Što znači izrijek? Riječ Božja je temelj redovništva. Pa svaki kršćanin, ako zaista želi živjeti vjeru, mora svoj život temeljiti na riječi Božjoj. A još više, svaka Bogu posvećena osoba treba živjeti od Božje riječi i njome se hraniti na svom putu posvećenja. Bez Božje riječi ne može se duhovno rasti. Ona je poticaj i ohrabrenje i uvijek vodi do potpunog predanja Bogu. Kako se odvija radni dan vaših sestara? Radni dan zajednice ovisi o djelatnostima kojima se zajednica bavi. U našoj zajednici je evo ovakav raspored. Jutarnje molitve su u 6:10, a zatim razmatranje i sveta misa u 7 sati, nakon čega je doručak. Zatim sestre idu na svoje dužnosti, u vrtić, na studij, u kuhinju ili drugo već što im je povjereno. Molitva srednjeg časa je u 12:30, a zatim je objed. Nakon toga sestre se vraćaju na svoje dužnosti. Večernje molitve su u 18 sati, večera rekreacija, dan završava molitvom povečerja u 20:30 sati. Gdje crpite moć, dadahnuće i pomoć da možete urediti, uraditi sve što je potrebno? Snagu, nadahnuće i pomoć nalazimo kroz susret s Gospodinom u Euharistiji, osobnom klanjanju, Božjoj riječi i molitvi. Bez toga je redovnički život nezamisliv. Bez Božje snage ne može se ni u životu u svijetu, a još manje u redovničkom životu. Vaša utemeljica je blažena. Da li nam možete reći kako je postala blažena? Marija je umrla na glasu svetosti 1966. godine u Rimu, u 74. godini života. Pokopana je prvo na rimskom groblju Campo Verano, a 3 godine potom prenesena u kapelicu središnje družbine kuće. Svojim izvanrednim krepostima, naravnim i nadnaravnim darovima u služenju čovjeku, postala je znak žive Božje nazočnosti u svijetu, pa se stoga 28. veljače 1989. godine otvara u Rimu, budući da je tamo umrla, biskupijski postupak za njezino proglašenje svetom. Posljednja svečana sjednica toga procesa održana je 20. lipnja 1997. godine, a postulator kauze, otac Paolo Lombardo, sljedeće godine započinje prikupljati dokumentaciju za prijenos Marijinih zemnih ostataka iz Rima u rodno blato. Krajem 1998. godine na spomendan Marijina prikazanja u hramu 21. studenoga u Blatu je priređen svečani doček u nazočnosti mjesnog biskupa, svećenika, redovnika i redovnica, nekoliko tisuća vjernika, od kojih su mnogi došli iz raznih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine, posebice onih gdje i danas djeluju Marijine duhovne kćeri. Bilo je to već pred oku slavlja, koje će za manje od 5 godina uslijediti, čemu se tada i nije moglo tako brzo nadati. Marijino proglašenje blaženom u nepunih 37 godina nakon njezine smrti
Pravo je čudo u usporedbi s procesima koji znaju i stoljećima trajati. Još prije otvaranja biskupijskog postupka za Marijino proglašenje blaženom, 1988. godine na njezin se zagovor dogodilo čudo. Riječ je o spasavanju 22 mornara iz peruanske ratne podmornice koja se sudarila s japanskim brodom, pri čemu je u životnoj opasnosti zapovjednik podmornice Roger Cotrina Alvarado zavapio Mariji Petković za zagovor. Ispitivanja su pokazala da se naravnim putem mornari nisu mogli spasiti, nego da je na dijelu bila neka nadnaravna moć. Uz poziciju dokumenta o životu i dijelu Marije Petković, koji je sastavljen nakon pomnoga preispitivanja svjedoka i svega onoga što je bilo u vezi s njom, te dokazanoga čuda, ništa više nije stajalo na putu za donošenje dekreta o junačkim krepostima koji je objavljen 5. srpnja 2002. godine, kao i onoga o priznatome čudu objavljenom 20. prosinca 2002. godine. Time je bio otvoren put za Marijino proglašenje blaženom, što je Papa Ivan Pavao II. Na svom 100. pastirskom putovanju, a trećem pohodu Hrvatskoj učinio u Dubrovniku 6. lipnja 2003. godine. Da li se ljudi rado preporučaju za govor blažene Marije propetog Isusa Petković? Da li je u tijeku postupak da bude proglašena svetom, ali je naša ekipa je danas izalutala o magiji i se preporučili Marije Petković i na jedan čudan način smo vrlo sa pomoću dobrih ljudi dolazili kod vas, tako da smo se sami uverili da ima nešto što je izvan istoga čovječog. Ljudi se vrlo rado preporučuju zagovoru blažene Marije Petković. Primamo brojna svjedočanstva o uslišanjima u različitim potrebama gdje su se vjernici utjecali za zagovor blaženoj Mariji Petković. No posebno joj se mnogo utječu da im zagovara djecu, za zdravlje djece ili bračni parovi koji ne mogu imati djece. U našem svetištu u Blatu možete vidjeti na njezinom sarkofagu je mnoštvo sličica, posebno sličica djece koje roditelji ostavljaju, evo da ih ona zagovara. Da bi Marija bila proglašena svetom, potrebno je samo da se po njezinu zagovoru dogodi još jedno čudo koje bi crkva službeno priznala. A kako bi se vjernici što više utjecali u svojim molitvama blaženoj Mariji, sestre idu po župama te upoznaju vjernike sa životom i dijelom blažene Marije Propetog. Što vama znači riječ sve za Isusa na slavu nebeskom Ocu? Evo to je jedna rečenica koju je blažena Marija Petković često upotrebljavala. Ona je bila posebno pobožna nebeskom Ocu i nastojala da se u njezinoj družbi, ali i u cijeloj crkvi, više časti Bog Otac. Tako je napisala 1964. godine u obliku litanija hvale i zazive vječnom Ocu, koje su službeno odobrene od crkve. Za recitiranje hvala i zaziva, crkva je uz uobičajene uvjete dala i potpuni oprost ako se mole cijeli mjesec. To je ujedno poticaj da si sestre posvijeste da sve što rade bude za Isusa, da se po njima proslavi nebeski Otac. Ne budite sitne duše koje gledaju tuđe mane. Gledajte na Boga i njega srcem slijedite. Bog daje duši darove koji su joj potrebni za ono za što ju je odabrao. Nikoga ne čuva njegova jakost, nego milost Božija. Za temelje zgrade ne uzima se najljepše i najsjajnije kamenje, nego čvrsto i prikladno. Tako se Bog u svojoj dobroti služi jednostavnim dušama.
Temelj mira je ljubav. Gdje vlada uzajamna ljubav, vlada i pravi mir. Sav naš život neka bude za Isusa, na slavu nebeskoga Oca. Što bi na kraju emisije poručio na srce našim gledateljima ili možda djevojkama? Pozivam sve gledatelje da se nadahnjuju na primjeru života blažene Marije Petković. I mi smo svi pozvani da živimo milosrđe jedni prema drugima, da pomažemo svojim bližnjima, onako kako mi to danas možemo. Marija je to ostvarila onako kako je to Gospodin od nje tražio. Ona mu je vjerovala i zato je mogla tako mnogo učiniti. Godina je vjere, pa smo svi pozvani da svoju vjeru oživimo. Blažena Marija Propetog je učinila velika djela baš zato što je vjerovala Gospodinu, što se pouzdavala u njegovu providnost. Gospodinu su i danas potrebni oni koji mu vjeruju, kako bi i po njima ostvario velika djela. On i danas poziva. Zato želim poručiti djevojkama da u svom životu nađu vremena da osluškuju što Gospodin od njih traži i da se hrabro odazovu ako ih Gospodin zove u posvećeni život. Duhovno zvanje je veliki dar osobi i obitelji. Stoga pozivam i roditelje da podržavaju u zvanju svoju djecu, jer potrebna su nam duhovna zvanja. Kroz njih nekako jače osjećamo Božju prisutnost i blizinu. Pozivam također sve da dođu na hodočašće u naše svetište u Blatu i da se u svojim molitvama utječu blaženoj Mariji Petković. Neka nas sve prati njezin zagovor. Puno bi se vam zahvalio da ste našim gledateljima predstavili vaš red i zahvaljujem se vama i na razgovoru i poželio bih vam u životu obilje Božjih blagoslova i neka vama i svim vašim sestrama bude Bog bogat naplatnik na nebo. Hvala lijepo. Hvala i vama, evo što na ovaj način želite predstaviti vjernicima lik naše blaženice. Vas, prijatelji, pa lijepo pozdravljam iz Zagreba sa Hvalen Isus i Marija. Gledajte Isusa koji visi na križu. Ne posjeduje ništa. Sve je za tebe dao, a ti se ispitaj jesi li ti sve njemu dala. Radi sa siromasima i oni će biti tvoja djeca i braća. Očisti srce, sva skrovišta u njemu i ništa ne zadrži za sebe. Očisti i duh i oslobodi se svih stvari. Ne skupljaj ništa oko sebe, da uzmogneš reći Bog moj i sve moje. Sestre predrage i kćeri moje u Isusu, današnji je dan veli za nas i za svaku kršćansku dušu, jer je danas vječna riječ očeva sišla među nas da pomire nebo sa zemljom. Sin Božji učinio se je čovjekom da spasi rod ljudski, da svijet upozna Oca, da pripovida duh mira i ljubavi, da nam pokaže put k Ocu. 25. žujka Gospod je odabrao za svoja velika djela, kako stoji pisano. U ovaj dan stvorio je Gospodin svijet, na ovaj dan utjelovila se druga osoba presvetoga trojstva. Taj dan je Isus, riječ očeva, umro na presvetom drvu križa. I naša draga družba, koja je pravo djelo Božje, kako je ustvrdio sveti biskup Blanc, jer mu je tako bilo objavljeno, i ona se začela upravo na sveti dan 25. žujka 1919. godine. Kad je taj dan vaša prva majka, poslušavši glas Božji, ostavila roditeljsku kuću, te sa svojom drugaricom, danas pokojnom sestrom Marijom Gabrielom Delenta, otišla u jedan siromašni stan kojega su ostavljale sestra Ančele, te odatle započme i uspostavi prema volji Božjom ovu novu družbu. Gospod je htio ustanoviti ovu družbu
za širenje njegove božanske ljubavi po duhovnim i tjelesnim dijelima milosrđa. On je htio da nađe srca koje će shvatiti njegovu ljubav, da nađe na zemlji jedno zarište ljubavi, jer će moći otpočinuti među svojim zaručnicama i naći utjehe svom božanskom srcu, preko kojih će on raditi za spasenje trpećih i zapuštenih, osobito za spas zapuštene djece i mladeži, gdje će vladati duh međusobne ljubavi. Zato nam je sveta dužnost taj duh Isusove ljubavi trajno podržavati i čuvati u našoj miloj družbi. Sva naša djela moraju biti samo za njega, kralja našega srca, sa gezdom sve za Isusa na slavu Oca. Ako činimo djela milosrđa za bližnjega, ona moraju potjecati iz ljubavi prema Isusu i dušama. Tko istinski ljubi Isusa, tko je usko s njim sjedinjen, ta nastoji da mu sve više ugađa, da mu nađe sve milje među zaručnicama ove njegove družbe. Kao što je naša u Betaniji kod Marte i Marije, naše pokojne sestre ustrajne su se vježbale u sjedinjenju sa Isusom, osim da naša draga pokojna sestra Katarina Bačić, naša draga sestra Vičenca Šeparović, Katarina Kunjašić, sestra Emilija Drvoderić, naša draga pokojna sestra Gabriela Telenda i zadnju nedavno preminula sestra Emilija Špoljarić i mnoge druge. Tako, dakle, vi, mile moje, nastojite da se po Božim uzdasima i strahovitim molitvama što više raspaljujete u ljubavi Isusovoj i u tome da i druge potičete. Ako se obični kršćani moraju uzavršavati u ljubavi Božoj, koliko više moramo mi, osobe njemu posvećene, u ovoj svetoj družbi osnovano za njegovu ljubav. Moramo se drsiti, kjeri moje, da plantimo iz ljubavi prema njemu. Kjeri moje, na ovaj svečani dan uspomene začetka naše drage družbe, iz dna srca u Isusu vas molim i preporučam da čuvate duhove njegove družbe, koji je duh u ljubavi i poniznosti. Nastojte biti svete kako su bile prve naše sestre, jer i vi ste prvi stupovi i prvi temelji naše mile družbe, koju morate podržavati. Kako vi budete, tako će biti naše buduće sestre. Neka nam je uvijek pred očima poniženje upućene riječi, koja je došla danas poučiti u poniznosti i siromaštvu. Njegova presveta majka i sveti Jozip skupa s njim su strpljivo podnosili poniženja i skrajno siromaštvo. Slijedimo veselo primjer našeg božanskog zaručnika, osobito u ovim dvijema krepostima, pa i u samozata i podržnosti, misleći na ono što je on sam rekao, ne može biti bolje učeniku nego njegovu učitelju. Sjetimo se često njegovih riječi, učite se od mene, jer sam blaga i ponizna srca. Razmišljajte o tajstva Isusova života, od njegova utjelovljenja do smrti na križu, ništa vam neće biti teško na ovom svijetu, te ćete jednom Isusu uživati vječno blaženstvo. Kjeri preljubljene, čuvajte ovu milu Isusovu družbu i njezin duh, duh u ljubavi, poniznosti, požrtvovnosti. Presvetom srcu Isusovu sve vas izruča, vaša nevrijedna duhovna majka.